Hrvatski sabor s 80 glasova za i 51 protiv izglasovao državni proračun za 2016. i projekcije za iduće dvije godine. Đakovačko-osječki nadbiskup i metropolit Đuro Hranić vjernicima uputio tradicionalnu poslanicu povodom nadolazećeg Uskrsa, pozvao da se iz domovine ne odlazi zbog pomodarstva i duha konzumerizma. Neki to čine i pomalo olako, zaboravljajući na blagodati koje im pruža život u domovini i ne razmišljajući o poteškoćama druge vrste koje ih sigurno čekaju u tuđini. U gimnaziji Gaudamus predstavljene aktivnosti i novi projekt Paraolimpijski školski dan i dvojna karijera sportaša realizirat će se u suradnji s brojnim domaćim i inozemnim partnerima. Hrvatska zajednica županija pokrenula foto natječaj Volim svoju županiju. Cilj natječaja je promocija prirodnih ljepota i kulturne baštine svih hrvatskih županija. Poštovani gledatelji Dnevnika Vinkovačke televizije, dobra vam večer. Hrvatski sabor je sa 88 glasova za i 30 protiv potvrdio Tomu Medveda za ministra branitelja. Suzdržano je bilo 15 zastupnika. Iako su Medveda poduprli u Odboru za ratne veterane, zastupnici SDP-a glasovali su protiv. Medved je prisegnuo pred zastupnicima. A sabor je danas sa 80 glasova izglasovao državni proračun. Više u pregledu dnevnih aktualnosti. Hrvatski sabor je s 80 glasova za i 51 protiv izglasao državni proračun za 2016. i projekcije za iduće dvije godine. Na predloženi proračun zastupnici su podnijeli 94 amandmana, prihvaćena su tri. Jedan od prihvaćenih amandmana predviđa smanjenje novca namijenjenog strankama. Stranke gube 7 milijuna i 850 tisuća kuna, a novac ide zakladi za znanost. Prihvaćen je i amandman HDZ-a za 4 milijuna kuna više za potporu povrat u Bosnu i Hercegovinu na stavci Državnog ureda za obnovu i stambeno zbrinjavanje. Djelomično je prihvaćen i amandman Mosta, pa su u uredu bivšeg predsjednika Republike Hrvatske Stjepana Mesića sredstva umanjena za 500 tisuća kuna, a u korist civilnih invalida Domovinskog rata. Počeli su i nastavit će se pregovori vlade i sindikata javnih i državnih službi o povećanju osnovice za plaće od 6%. Ona je sindikatima javnih i državnih službi sporazumom obećana u slučaju gospodarskog rasta još prije 7 godina. Uvjeti su ispunjeni, radi se o više od 243 tisuće zaposlenih, no 1 milijarda i 800 milijuna kuna. Zato nije predviđena ni u ovoj ni u projekcijama za iduće dvije godine. Zadovoljstvo nakon prvog sastanka izrazio je pod predsjednik vlade i glavni vladin pregovarač sa sindikatima Božo Petrov. U HDZ-u se uskoro održavaju unutar stranački izbori. Prvi potpredsjednik vlade i predsjednik HDZ-a Tomislav Karamarko u središnjici HDZ-a predao je potpise kandidature za predsjednika te stranke. Za kandidaturu Karamarko je prikupio 30 tisuća potpisa. Poručio je kako za bolju budućnost želi ujediniti Hrvatsku. Prihvatimo svoje obveze i odgovornosti i otvorimo prostor mladim ljudima za političko djelovanje. Zbog njih smo stvarali HDZ, zbog njih smo stvarali državu. Hrvatska budućnost pripada HDZ-u i mladim ljudima, napisao je Karamarko na Facebooku. U izjavi nakon predaje potpisa Karamarko je rekao kako su mu programski ciljevi učvrstiti i podignuti stranku. Njemačka je u 2015. zabilježila najveću stopu useljavanja u posljeratnoj povijesti, a među oko 2 milijuna useljenih u Njemačku je i 50.628 hrvatskih državljana. Priopćio je to danas Savezni zavod za statistiku u Wiesbadenu. Đakovačko-osječki nadbiskup monsignor Đuro Hranić poručio je u svojoj uskrsnoj poruci kako može razumjeti odlazak mladih i cijelih obitelji iz Hrvatske zbog nemogućnosti da nađu posao, ali upozorio da neki Hrvatsku napuštaju i zbog pomodarstva i konzumerizma jer kalkuliraju samo o visini zarade u domovini i inozemstvu. Evo što je još rekao. U svetoj godini milosrđa trebamo se voditi milošću prema drugima, ali ne zaboraviti dokle seže Božje milosrđe prema nama, rekao je nadbiskup Hranić u uskrsnoj poslanici. Oče, oprosti im jer ne znaju što čine. Taj najviši izraz milosrđa prema onima koji su ga razapeli
pokazuje nam dokle seže Božje milosrđe. Milosrđe Sina ne poznaje granice i proteže se na sve ljude bez iznimke. U godini jubileja milosrđa pozvani smo otkriti da je pomirenje s Bogom uvijek moguće. To je istinski navještaj i trajno poslanje crkve, poručio je nadbiskup Hranić. Bog nam je uvijek spreman oprostiti i nikada se ne umara. To možemo doživjeti osobito u sakramentu pomirenja, kada Božje milosrđe za svakoga od nas postaje izvor pravoga unutarnjega mira i snage da nadvladamo životne poteškoće i nevolje koje nam se često čine nepremostivima. Uskrsli Krist pokazuje kako u svom životnom hodu ne smijemo posustati pod teretom svakodnevice. Raspeti Krist ne zaustavlja se na križu. Upravo je blagdan Uskrsa vrijeme kad bi se trebali više posvetiti ljudima u duhovnoj ili fizičkoj nevolji, na što je pozvao i nadbiskup Hranić. Duhovna i tjelesna djela milosrđa pozivaju nas da nosimo riječ i gestu utjehe osamljenima, prevarenima i napuštenima, pogođenima bračnim ili obiteljskim razdorom, onima koji su zbog traženja posla odvojeni od svojih obitelji, da izrazimo solidarnost s nezaposlenima i s onima koji su pod prijetnjom ovrhe. Ovrhe, siromaštvo i snažna depopulacija, problemi su izraženi u Slavoniji. Nakon što je u korizmenoj poruci pozvao na promišljanje o zabrinjavajućim razmjerima depopulacije, nadbiskup Hranić upozorenje poslao ponovno, kao i poziv da se iz domovine ne odlazi zbog pomodarstva i duha konzumerizma. Neki to čine i pomalo olako, zaboravljajući na blagodati koje im pruža život u domovini i ne razmišljajući o poteškoćama druge vrste, koje ih sigurno čekaju u tuđini. Danas, kad i dalje iz naših krajeva iseljavaju i mladi i čitave obitelji, pozvani smo biti svjedoci vjere, nade i ljubavi koju nam daje uskrsli Krist. Završuje nadbiskup Hranić te vjernicima čestita Uskrs. Od srca želim i molim snagu uskrsne vjere. Svima vam želim sretan i blagoslovljen Uskrs. U prvoj osječkoj gimnaziji Gaudeamus danas su najavljene nove aktivnosti i projekti Paraolimpijski školski dan i dvojna karijera sportaša. Paraolimpijski školski dan međunarodni je projekt kojemu je cilj promoviranje paraolimpijskih sportova među mladima te uključivanje osoba s invaliditetom u različite sportske aktivnosti. A upravo iz ove aktivnosti najavljeno je proizići će EU projekt vrijedan 3 milijuna kuna. Riječ je o aplikacijama koje će pomoći osobama s invaliditetom u dostizanju operativne brzine potrebne za zapošljavanje. Kako javnost percipira osobe i sportaše s invaliditetom, Ivan gimnazijalac i karatist jako dobro zna. Nisu ravnopravni s ostalim sportašima i uopće se ne gleda njihov uspjeh u svijetu puno. Jedni paralimpijski sportovi koji se za sad cijene su košarka i stolni tenis. Promijeniti to, ali i potaknuti mlade s invaliditetom da se krenu baviti sportom, ali i uopće pomoći im da se zaposle, za cilj će imati i nova aplikacija o kojoj se ideja razvila iz paralimpijskog školskog dana. Biti aplikacija da bi se osobe s invaliditetom potaknuli da se bave nekim sportom, a kasnije i usavršila da postanu treneri. Ivan je učenik gimnazije Gaudamus, ali i prošlogodišnji stipendist. Upravo zbog njega iz Gaudamusa su prošle godine odlučili uvesti posebnu stipendiju za osobe s invaliditetom, a projekt izrade aplikacije nastavlja aktivnosti u smjeru poboljšanja života osoba s invaliditetom. Takvo što sigurno će dobro doći, uvjeren je dvostruki hrvatski paraolimpijac i prvak konjičkih sportova Ivan Sršić. Projekt je jako važan jer ljudi se invaliditetom su onemogućeni danas da nađu posao, pa će biti puno lakše naći posao. Upravo uvizivan ovu pomoć u Bizovačkoj osnovnoj školi Bratoljuba Klajića, koju je i sam pohađao prije 5 godina, realiziran je Paraolimpijski dan, koji će se u suradnji s gimnazijom Gaudamus i drugim partnerima održati i ove godine, 16. travnja. Učinili smo jedan dan upravo takim da pokažemo da ljudi
koji imaju određenih poteškoća, mogu se sasvim dobro nositi s njima, čak da pače, pokazali su sa svojim aktivnostima kad smo mi im prišli, nismo im mogli parirati. Cilj nam je i želja da upravo ono što smo započeli, da se proširi jedan širi nivo, znači zajednice osnovnih školstava. Izrada aplikacije za sportaše i sportske djelatnike s invaliditetom proistekla je upravo iz ciljeva održavanja paraolimpijskog školskog dana. Sve sportove koje tamo budu prikazani dugoročno ćemo mi pretvoriti u manualno digitalne aplikacije koje će tako omogućiti stjecanje potrebnih kompetencija svih osoba sa invaliditetom. Ne samo u svijetu sporta, već općenito na tržištu rada. Osobe sa invaliditetom se susreću sa problemom dobijanja posla prvenstveno zbog nedostatka operativne brzine. Informacijska i komunikacijska tehnologija toliko napreduju da ako pravilno postavimo obrazovne programe, a to će ovaj projekat učiniti, znači koristećem tih tehnologija osobe sa invaliditetom dostaće operativnu brzinu približnu operativnoj brzini bilo koga od nas. Kroz rano usmjeravanje prema kompetencijama do završetka obrazovnog sustava osobe s invaliditetom bez problema će konkurirati na tržištu rada, uvjeren je Šakić. Da će one poticajne mjere za zapošljavanje, odnosno subvencioniranje zapošljavanja takvih ljudi biti dostatne da nijedan poslodavac se ne susreće sa problematikom smanjene produktivnosti i samim tim će biti i relevantno da je čak neko malo i sporiji u toj čitavoj priči, kroz ovu kompenzaciju na nacionalnoj razini će se to moći riješiti. Gimnazija Gaudamus projekt će provesti u suradnji s partnerima iz EU te s Hrvatskim paraolimpijskim i olimpijskim odborom, a s obzirom na opseg projektnih aktivnosti iz Gaudamusa vjeruju da će iz europskih fondova povući sav iznos ponuđenih financijskih sredstava, odnosno 400 tisuća eura. I ove godine vrijedne članice udruge Bošnjački šlingeraji pripremile su povodom Uskrsa izložbu Uskrsnih otarčića. Svaki izloženi primjerak bio je posebna ugoda za oči, a samim tim i za oko naše kamere. I pjesma kaže da se Bošnjaci nadaleko znaju po oborcima i šlingeraju. Stoga ne treba čuditi sva ova ljepota izloženog, jer odavno su Bošnjačanke pokazale da su vezilje o kojima se nadaleko zna. Udruga ima 11 članova, još sad smo dobili 12. članicu, neki dan se priključila. Isto jako aktivna, isto daje sve od sebe, isto kao i mi. Trudimo se cijelu godinu, radimo, što se i vidi na ovoj izložbi. Na kojoj su izložili sve najnovije izašlo iz njihove radionice. Svaki izloženi primjerak imao svoju priču s uskrsnom porukom, porukom ljubavi i obiteljskog zajedništva. Ove godine smo izložili pretežno otarčiće i znači uskrsne tabletiće, tišlefere, miljeta. A imamo i korpice za jaja, imamo i korpe pletene, to je isto jedna naša članica udruge radi. Pretežno je vezeno to ledori, šalje, rupice, sve je uglavnom po tkanju, po domaćem platnu. Dodali bismo onako kako se oduvijek radilo, jer nije dovoljno samo sjesti i izvesti, nego učiniti to tako da se tradicijski način izrade u potpunosti ispoštuje s dodatkom nekih novih motiva. Nadam se da će proraditi ovaj kontinentalni turizam, i mi bi onda bile tu zastupljene, kao i naša općina, u cesti smo Zlatne niti. Kao što je predsjednica rekla, mi imamo jedan europski projekat, znači Kuća za ruralni razvoj, koji kandidiramo u EU, gdje će sve naše udruge moći izlagati, znači svoje radove, pa tako i Bošnjački šlingeraj od OPG-ova, suhomesnatih proizvoda, pčelara. A dok ne zaživi, šlingarice će izlagati ovdje u Šumarskom muzeju, na kojega su Bošnjačani također iznimno ponosni. Općina će ići u smjeru da zaštiti bošnjačke šlingeraje. Sad će i zahtjev prema Ministarstvu znači kulture i pokrenut ćemo procesi zaštite znači šlingeraja. Jer su bili ostali ponos Bošnjaka. Mještanke kažu, ona koja ne zna raditi šlingu i koja nema u kući sve od šlinge, od otarčića, stolnjaka, miljeta, posteljine, zavjesa, ta nije prava Bošnjačanka.
Hrvatska zajednica županija danas je pokrenula foto natječaj Volim svoju županiju. Cilj natječaja je promocija prirodnih ljepota i kulturne baštine svih hrvatskih županija te poticanje snažnijeg regionalnog identiteta. Hrvatska je komadić raja na zemlji, a u tom raju županije zauzimaju svoje mjesto. Upravo zato želimo još intenzivnije promovirati sve prirodne ljepote, zanimljive detalje kao i kulturnu baštinu Lijepe naše ističu iz Hrvatske zajednice županija povodom pokretanja fotonatječaja. Natjecatelji svoje fotografije mogu slati putem posebno osmišljene Facebook aplikacije koju je moguće pronaći na službenoj Facebook stranici zajednice, a otvoren je natječaj do 31. svibnja. Više detalja moguće je pronaći na internetskoj ili Facebook stranici Hrvatske zajednice županija. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja još jednog dnevnika. Ostanite uz Vinkovačku televiziju u 20 sati uobičajeno ponedjeljkom Niski start u 21 s našim Sokak. Hvala za pozornost. Doviđenja.